Po završetku natjecanja održan je svečani banket sa zabavom. Velika i dobro ohlađena dvorana hotela White Eagle uz prigodnu dobru kapljicu stvarala je izvanredan ugođaj i dobro raspoloženje. Program na svečanom banketu vodi fra Marko Kozina, župnik iz South Chicaga, također veliki prijatelj hrvatskih športaša i pomagač svih hrvatskih narodnih akcija. Distinguished pleasure to greet all of you who took part in this 18th tournament for USA and Canada. Ja bih zamolio Fader Eterovića da dođe i da kaže molitvu. Daj da budu zdrava duha u zdravom tijelu. Daj da se na zelenom polju također izvježbavaju svoje značajeve. Da znaju stvarati odluke na pravom mjestu. Poštovani oci, draga braćo, prijatelji i svi ostali gosti koji ste ovdje večeras. Imam posebnu čast da vas pozdravim kao predsjednik kluba Crven-bijeli plavi Jadran. Želim vam se zahvaliti svima što ste nas posjetili ovako finom broju. To je svrha Hrvatskog nacionalnog nogometnog saveza. Mnogima vama je poznato, a mnogima možda i nije. Svrha Hrvatskog nacionalnog nogometnog saveza je ta: okupljanje i jačanje. Okupljanje svih hrvatskih nogometnih klubova na sjevernoameričkom kontinentu. Poštovani oci, gospođe i gospodo, hrvatska braćo i sestre, svaku našu priliku iskorišćujemo da kažemo stranome svijetu tko smo i što smo. I moji predgovornici su vam o tome rekli. Chicago je eminentno hrvatski grad. 1905. godine u Chicagu je živjelo više Hrvata nego što je živjelo u Zagrebu. Kao što je jedan moj predgovornik rekao, nego je to naša nacionalna hrvatska slava i eto, to treba da bude pobuda baš vama mladima, vašoj dragoj hrvatskoj mladosti koja se eto žrtvuje u športu, koja se okuplja oko svojih centara, koja sudjeluje u hrvatskim manifestacijama i koja će, u to sam ja duboko uvjeren, onoga časa kad bude Hrvatska tražila njih, poći i u Hrvatsku. Dođe uzeti svoj trofej. Zagreb, Toronto. Klubovi koji su dobili pobjedničke pokale bili su Croatia Windsor, Croatia Cleveland, Hrvat Chicago i crven-bijeli plavi Jadran Chicago. Za cijelo vrijeme turnira na jarbolima su se ponosno vijale hrvatske zastave. Daleko od domovine one su bile njen simbol, svetinja i naša nada. Gotovo svi igrači nosili su na svojim dresovima hrvatske grbove, a iz svih grla na početku i kraju natjecanja orla se hrvatska himna Lijepa naša. To je bio pozdrav dalekoj domovini uz kojoj se rađala topla misao: Hrvatska, mi te nismo zaboravili, Hrvatska, mi te nećemo zaboraviti. Sport je, ja mislim, odigrao jednu, pored crkve, od najznačajnijih uloga u emigraciji. Posebno okupljanje, ideološka indoktrinacija, izgradnja hrvatskih ljudi, to je se moglo činiti kroz sport i posebno se može naglasiti tjelesni odgoj. To je ujedno i duhovna snaga. Zdrav čovjek tjelesno i duhovno zdrav čovjek može puno toga pridonijeti svome narodu. U našem hrvatskom slučaju mogao bi samo napomenuti nogomet koji je i odigrao posebno u emigraciji. Ako se uzme ovi hrvatski nogometni nacionalni turniri, odigraju značajnu ulogu u borbi hrvatskog naroda. Ja mislim da ni jedna druga politička emigracija se ne može pohvaliti sa tako dobro organiziranim sportom kao Hrvatska i na to joj treba čestitati.